Evo završna kontrola staze Zagorje. Tu su sa mnom moje kolege i jedan novi stari poznanik, znači Miro. Tu je ispred Rizo i ekran, znači sad što se kaže amin, amin. Evo ga prva oznaka, znači. Tu. Znači da te pridržim izvan, ne možeš ti prve. Znači obilježava se neka vrsta početka, mada ovo nije pravi početak je odavde jedno 400 metara dole ispred, na raskršću, ali dole će biti velika tabla, ili ćemo na zidu, vidjet ćemo. Dobro, Rizo udari drugi bar. Dobro je to, odlično. Evo ga, znači, odavde počinje i idemo, evo ovdje desno oznaka. Pa te tabla može nekad iskinuti. Znači skretanje lijevo prema prvom, da kažem, značajnijem objektu ovdje na ovoj stazi, a to je igralište Rudara Zagorje. Znači prvo odmorište. Evo vidiš, ovo životinče ide vamo nekoj ovdje poznat. Odi vamo, odi. Pš, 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 pš. A Rizo zna, vidi ovo. Vidi, Boga mi ide Riz. Odi. Treba, nemoj plašiti, damu je ovako. Sad ovdje treba strelicu gore. Ovdje strelicu gore. Evo ovdje. Evo ga. Prvi pravi vidikovac. Pogled na staru Majevicu.
Evo tamo skroz u pozadini najviša kvota je okresanica na Majevici. Evo lijevo je Ratiš. Evo ga. Ovo je mala modifikacija staze. Znači umjesto da idemo glavnim putem tamo, mi smo malo napravili jedno skretanje lijevo, pa ovuda malo je rustikalnije, što bi se reklo. Evo, smijem se, kaže Rizo, jesi rekao da je staza puna poezije? Rekao nije, nego vidim da je puna ambrozije. Evo ovdje je jedan zanimljiv detalj. Prošli put nam to fotografisao, sam zaboravio objaviti. Evo vidite simbiozu između trešnje i ove breze. Evo vidite kako. Trešnja je ovo u sredini. Evo vidite. Vidite kako je to zanimljivo. Evo. Evo ozren ovo u pozadini, tamo kroz izmaglicu je ozren. Yes. Blizu smo izlaza na drum. Usput da kažem, evo, sve ovo što vidite, pročišćeno put ovaj. Rizo je to ljetos po najvećoj veličini duše poranio je malo ulicu, ali je zaista za vrlo kratko vrijeme, po slobodnoj procjeni jedno 4 km dužinska prokosio. I to ne samo prokosio, nego to je prohodno sad i za traktore. Ovdje mogu prokositi samo stazu pješačku. Međutim, on je to uradio. Evo da vidite samo šta znači kad neko voli to što voli. Evo, uskoro izlazimo ispod najviše kvote ovdje na ovom terenu. Znaš kako? I ovdje je taj vidikovac koji ja forsiram da se napravi bar klupa. Evo sad ću puca pogled na sve strane. O! Tako. Evo, to je taj budući vidikovac, ako Bog da. Evo odavde puca pogled dole, znači dimnjaci Koksare. Evo malo da približim, samo malo. Evo ga. Evo je. Evo dole je bilo Zagorine. Evo dole je bilo Kotlin. Hajde gospodo planinari, hajde, niste na izletu. Jel de? Evo nas na glavnom odmorištu. Evo je vikendica Akifa Kurtića, koji je obećao i dozvolio da se ovdje odmori koliko se god želi
može se ovi resursi koji su tu na raspolaganju upotrebljavati. Ovo je jedno jako lijepo mjesto. Baš lijepo mjesto. Prelijepo. Sad ću ja vam s vama lijepo podijeliti nešto što je odraslo u mojoj bašti. Još nešto imam. Hoće li neko soka od jabukovog pekmeza? A? Dobro, za regeneraciju energije. Rizo. Hoće li neko ovog soka od jabukovog pekmeza? Evo, nakon pauze na Akfovo odmorištu, znači u ovoj Akfovoj vikend za mojih leđa idemo dalje. Evo, ovo smo postavili, znači to je to mjesto. Jokića brdo ili numera, sa koga sad krećemo praktično nazad. Evo nas lovački bilak. Evo ovo smo mi napravili ovdje, pokupili ovo malo smeća, pa smo ovdje napravili. A vidite isto jedno relativno lijepo mjesto za odmorište. A ovo smo jučer prekjučer kad smo bili ovdje napravili ovaj improvizirani mostić. Evo, sad ćemo preko njega dalje. Evo, ovako izgleda unutrašnjost. Ovdje se može isto sjesti, odmoriti. Lijepo. Eto, vidimo kako će to ići otprilike ovako. Ovdje ćemo malo, kad dođu ovi vlažnija vremena, što bi se reklo. Evo ovako. Eto. Rizo, nemoj na to stavljati. Stavi ovdje na ovo drvo. Na to drvo stavi lovački bivak. To smo mi prekjučer napravili. Ne, ovo mjesto se zove lovački bivak, a objekat se lako sruši pa napravi drugi. A ova lokacija se zove lovački bivak. Pa vidiš tamo čeku tu gore. Eto vidiš, i ona spada tu to. To je napravio moj Amidžić sa još par lovaca. Znaš. Obilježavamo pretposljednji objekat na stazi. To je Zagorsko jezero. Znači odavde 1 minut, evo tu do te lokacije. Posljednji pažnje vrijedan objekat, lokalitet, znamenitost ako hoćete, je Đuzića ledenac. Ja ga zovem Šekibov ledenac, zato što je Ahmet Šekib čovjek koji ga je ponovo pronašao na mjestu gdje je nekad, odnosno nešto malo niže od mjesta gdje je nekad, u vrijeme dok je selo Zagorje još postojalo,
gdje je postajao taj izvor